mi moramo uskladiti našu gradsku strategiju sa nacionalnom. Kada nacionalna bude donesena, to smo puno puta kazali, bit će donesena i naša. Mi smo krenuli u izradbu puno prije nego neki drugi, puno prije nego i sama država, sveučilište je glavni koordinator. I biste vidjeli da je usvojen novi dinamički plan na sjednici u listopadu Čimbasa gradskog vijeća, gdje smo jednoglasno svi vijećnici prihvatili novi dinamički plan koji upravo usklađuje donošenje specijalne razvojne strategije sa nacionalnom, koja je krovna. Znate, moji prethodnici su dopustili privatnicima da harače po javnome i privatnome prostoru. Davali su im prostor koji je naš, kojeg su oni oteli za svoju vlastitu korist. Čak je grad u moji prethodnici su to nekako riješili, nemam pojma kako, da smo im plaćali vodu i struju, što je strašno. To je strašno. Mi smo tu stvar prekinuli, raščistili, danas više nema fekalija u moru.